Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas je s nama predsjednik domovinskog pokreta Ivan Penava. Razgovaramo o prosvjedu za Slavoniju koju domovinski pokret uskoro najavljuje. Razgovaramo o tome kako domovinski pokret nastaju ujediniti stranke na desnici, ali im baš ne ide. Tema je i tko će s kime nakon izbora, te što su u ovom trenutku najveći hrvatski problemi i kako na njih odgovoriti. Gospodine Penava, dobar dan. Dobar, dobar dan vama, kolegama u studiju i gledateljima haertea i Nedeljem u dva. Ustani i ostani je radni naziv prosvjeda koji će se 3. lipnja održati u Slavonskom brodu. Koji je povod, s kakvim razlogom, koliko ljudi očekujete, što će biti na tom prosvjedu? Dakle, čak izbjegavamo u, u samom startu ga zvati prosvjed, mada nam se omakne malo, malo u medijima, ali taj dan smo osmislili kao skup skup ljudi, Slavonaca, ali Ličana, i Ličana i ljudi iz Banovine, Dalmatinaca, tko god, svi su dobrodošli, svi su pozvani. Motiv nam je bio vrlo zapravo demografski slom, evo, najkraće rečeno. Ono što nas je gurnilo, naravno, da smo u tom smjeru znali smo o, o ovim katastrofalnim rezultatima u smislu iseljavanja, imali smo objavu službenog popisa stanovnika, imali smo nažalost i prečesto zatvaranje gospodarskih subjekata na području hrvatske jednako tako i slavonije međutim definitivno ono što nas je poguralo u tom smjeru su strašni zapravo katastrofalni podaci od eurostata europske statističke agencije gdje zapravo od 406 regija unutar europske unije po depopulaciji su najgora Vukovarsko-Srijenska županija od svih 406 sa gubitkom stanovništva od 2,5% godišnje i odmah, nažalost, na neslavnom drugom mjestu požeško slavonska, slavonska. županija sa 1,7% gubitka stanovništva. Mm. Tu su odma, naravno, i svih pet slavonskih županija, Sisačko-Moslavačka, Lička i to je bilo nešto što nam je definitivno, mislim, i zadnjem onom koji je još vjerovao u nekakve bajke da nam ide dobro, ovo je poruka ne da nam ne ide dobro, ne da smo osrednji, da smo možda za dovoljan dva, nego da smo najgori od 406 regija. Nekako ja u svojoj glavi kad sam pokušao to koncipirati, pa svjestan sam da su Poljska, Češka, Slovačka otišle ispred nas, a nekad smo se hvalili kako smo napredniji od njih. Međutim, sablažnjava me činjenica bez da gledam s visoka ili pokušavam omalovažiti bilo koga, ali da je jedna rumunska i bugarska u tom smislu ispred nas, to je nešto što ja vjerujem da nitko od nas u Hrvatskoj sebi ne može dozvoliti, ne želi si dozvoliti i mislim da je to jasan poziv da stvari ne valjaju, da su ošle predaleko i da ih valja mijenjati. Prije sadržaja samog prosvjeda, ajmo na tehničke stvari, koliko ljudi očekujete na prosvjedu zašto Slavonski brod, Slav, o ljudima očekujem ih dosta, očekujemo dovoljno, ali nemam kristalnu kuglu i, i nevolim, nezahvalno mi je projicirati brojku. U svakom slučaju Slavonski brod i ovom prigodom se zahvaljujem i gradonačelniku Duspari jer nam je omogućio okupljanje u Slavonskom Brodu. Zato što nam je procjena bila da riječ je o drugom po veličini Slavonskom gradu iza Osijeka i procjena nam je bila da će Mirko Duspara, gradonačelnik Slavonskog broda kao nezavisni gradonačelnik imati sluha za objektivne probleme koja Slavonija ima. Nažalost, Osijek, ali i svi drugi gradovi i općine gdje je na vlasti HDZ koji ne vidi ovaj demografski slom, koji se ne bavi tim problemom, iluzorno je bilo očekivati ne da će nam pomoći ili omogućiti prosvjed da pače, da će učiniti sve da ga slome i, i iskrše. Slično iskustvo kako sam imao i 2018. u Vukovaru prilikom organiziranja prosvjeda, tako da odluka je pala na Slavonski brod. Još jednom veliko hvala gradonačelniku. Zašto je tome tako? Zato što je drugi najveći grad. Zato što je dobro povezan i svima blizu u Slavoniji, ali i u Hrvatskoj, jer ima dobru geografsku, geografski položaj. Na kraju krajeva tu je i tu su i posavljaci preko puta koji također prolaze kroz demografsku katastrofu i, i jednu besperspektivnost, tako da apsolutno evo, postoje nekoliko tih razloga. Sisak je blizu sa, sa rafinerijom i sličnom problematikom. Kada, kada govorite o teškom stanju u Slavoniji, a, u HDZ-u kažu da je u mandatu Andreja Plenkovića više milijardi kuna otišlo u Slavoniju. Međutim, oni će uvijek isticati nikad manju zaposlenost na razini Hrvatske. Evo sad da su ovih dana izašli s tim podatkom. Manju inflaciju u odnosu na zemlje Evropske unije, veliki rast BDP-a u odnosu na druge zemlje Evropske unije, stabilnost u uvjetima korone, rata, potresa. Nevjerojatno je to, da. Nevjerojatno je. Samo evo vratimo film malo na one silne milijarde i fanfare i pompozno najavljivanje projekta Slavonija. Ispirali su na mozak s tim projektom prije 5-6 godina. Još dok sam sam bio unutar tog HDZ-a, ljutili su se na mene kad sam, recimo, surađivao s gospodinom Pervanom, jednim velikim poduzetnikom koji je trebao investirati u grad Vukovar. Da, evo, opet narušavam tu nekakvu političku stegu, jer eto, izgleda nije bit u otvaranju radnih mjesta i omogućavanju ljudima koji su priznati u svijetu da posluju i da nas vode kroz gospodarstvo nego je bila poanta očito u ovakvim nekakvim mjerama, u nekakvim fiktivnim brojkama, u milijardama uloženih kuna, od kojih, čak da ih i ne negiram do kraja, je, ulagali smo u infrastrukturu, u kanalizacije, u kružne tokove, ceste. Svi ćemo se složiti da to treba. Svaki doista euro iz Europske unije treba iskoristiti. Međutim, ove brojke ja ne, ne želim vjerovati, a nažalost znam da sam tu malo preidealističan i nerealan, ne želim vjerovati da postoji u ovoj državi ljudi a kamoli političke opcije koje zatvaraju oči na ovakve brojke i, i okreću glavu u drugu, drugom pravcu jer ti ljudi očito ne vide u kakvom stanju je jedan ilok na samom istoku pa o selima i općinama neću ni, ni spominjati pa preko vukovara osijeka broda i tako dalje mislim da je ovo nažalost ovaj koncept gdje se sve podređuje dnevnoj politici i imidžu Andreja Plenkovića u javnosti, gdje zapravo ništa nije važno. Ja sam 18. pričao o neprocesuiranim ratnim zločinima, ali da nije su važna prazna sela, da nije važno, pazite podatak, a neću vam slučajno reći točno u brojku, jer me doista ta tema jako, jako tišti, Dakle, pet slavonskih županija su po popisu u deset godina izgubili 140.140 140 140 stanovnika. To vam je otprilike kao jedan osijek i jedan slavonski brod. Dva naša najveća slavonska građana. Ja, Gospodine Penava, kad bi ušli u genezu tog problema, on nije od jučer, on je u zadnjih 15-20 godina. U tih 15-20 godina, ajmo to tako nazvati, nedjelovanja ili lošeg djelovanja, najviše toga se može adresirati na račun HDZ-a koji je više manje većinu tog vremena bio na vlasti u Hrvatskoj, a pogotovo u Slavoniji. Zato je Slavonija tu gdje je moglo bi se reći da, da sebi i svojima do jučer svojima trebate prigovarati što je slavonija tu gdje je ono što vas želim pitati u čemu je vaša odgovornost kao dugogodišnjeg hadezeovca što je slavonija u glibu vidite li kakvu svoju odgovornost ma svi smo odgovorni da se razumijemo nema, nema... Ma znamo, time demo... zamagljujete odgovornost ja u... recimo u... ne ne ali reći ću vam do kraja dakle u pravu ste ja se slažem ovaj problem nije od jučer. on u slavoniji i u hrvatskoj traje desetljećima ako ćemo biti iskreni da Desetljećima. I onda sam ostao malo šokiran i e, izjavom predsjednika države kojega kači u jednom dijelu ovaj popis gospodina Milanovića. Kad su izašli ovi popisi, on je praktično izrekao jednu tvrdnju, e, pa ok, ne može tu vlada ništa, praktično na neki način gradeći nekakvu Ljudi idu im je bolje. Obranu Plenkovića, da, to je Plenkovićeva predsjednika vlade Republike Hrvatske izjava, da, pa to je mobilnost, to smo tražili, zato smo se borili. Međutim, zašto kažem da je odgovornost svih nas, ili evo da ne zamagljujem, apsolutno cijelo vrijeme sjetit će, vi se možda ne, ne, ne pratite toliko lokalnu politiku, ali non stop je fokus politike koju se ja vodio u gradu Vukovaru bio na gospodarstvu. Imali smo onaj famozni zakon o Vukovaru kojeg sam pokušao implementirati, u kojem je čak i Jean-Claude Juncker u EU izbora priča u Hrvatskoj. Kad je došao, nažalost, i on i predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković, su to kao i ovu temu projekta Slavonija iskoristili samo radi svog uspjeha na EU izborima. E tu je e, jasna distanca. Naravno da sa razinom vlasti koju obnašate da vam rasti odgovornost. Naravno da sam ja odgovoran za stvari u gradu Vukovaru. Sam prvi čovjek grada Vukovara. Ali naravno da je premijer odnosno predsjednik vlade u demokratskom društvu, najodgovorniji, jer on ima većinu u zakonodavnoj vlasti, u saboru, a jednako tako on upravlja proračunom, kreira proračun i na kraju troši naše novce. Ali ruku na srce što uvijek viću mi uvijek koji PR-ovci, nemoj, nemoj na ljude, nikad nije na njih oportuno, ali moramo shvatiti da u demokraciji svi mi imamo odgo odgovornost. Naravno da je odgovornost građanina daleko manja, ali to vam je sad ono, sjedit ću kući, brojaću, neću izaći na izbore, sve je otišlo k vragu, ne isplati se boriti. Nemojte ljudi, smisla ovog prosvjeda kojeg mi imamo je borite se, ustanite i borite se. Ne kažemo uopće i ne definiramo za koju opciju, ali ovi procesi nas sve vode na dno, u iseljavanje, u nestanak, u raspad. Ako nam je stalo do naše zemlje, trebamo se ustati i, i boriti. Kada, kada se govori o vašoj odgovornosti, javila nam se na Facebook stranicu emisije i saborska zastupnica Katarina Peović koji kaže uh, Penava koji je iz gradskog proračuna za volontiranje kolegi u Fini isplatio 630 tisuća kuna, a dan nakon što je afera izašla u javno sazvao presicu o veliko srpskoj agresiji, teško može govoriti protiv uništavanja Slavonije. Nije Penava taj. Uh, šta kažete na to? Ona ima još dalju elaboraciju. Kaže, doduše, vjerojatno zna podosta o uništavanju Hrvatske. Riječ je o predsjedniku imovinskog pokreta, to je sad već međustranačka neki sudar, kaže stranke kapitalista Marija Radića i i Lovrinčevića itd. itd. Da, pročito sam tu izjavu i ovako, pošto nema kolegice Pejović u studiju, neću o, o osobnom mišljenju i, i pozadini ali ću reći činjenično znači na ovo što je. Reći ću samo da mi je žao što nisam ovom jedno treći ili četvrti napad s njene strane na mene. Ima na to pravo, ali žao mi je što sam prešutio svaki od tih napada. Prvi put sam mogao, još nije imala imunitet saborskog zastupnika. Isto je imala, iznijela jednu konstrukciju, netočnu tvrdnju, gdje nas zbog svojih obveza nisam se stigao baviti sa tim. I mislio sam, ajde, neiskusna je nadoći će kroz iskustvo. Međutim, vidim da ovo nestaje. Dakle, u konkretnom slučaju na što se gospođa Peović poziva, vam je situacija sljedeća, znači par dana prije nego što ću stupiti na dužnost gradonačelnika, dakle nisam gradonačelnik grada Vukovara i bez mog znanja, ali me zatiče kad sam stupio na dužnost presuda Trgovačkog suda u Osijeku, u ovom slučaju gdje je grad Vukovar u obveze isplatiti po jednom predmetu gospodina Čovića, današnjeg direktora FINE. E, službama nalažem da tjeraju stvar do kraja. Naravno, dobivam odluku Visokog trgovačkog suda, znači gdje je stvar izvršna, da potvrđuju prvostupansku odluku i moram postupiti po njoj. Znači, niti bio u priči, niti sudjelovo i možda nije ni bitno za emisiju, ali je bitno za, za opis pozadine načina kako funkcionira gospođa Peović. Međutim, zašto ona zna ovu temu? Zna je samo iz jednog razloga, zato što u tom procesu, u procesu uh, gospodina Čovića koji je dobio postupak od grada, gdje je grad bio 600, 600 i nešto tisuća kuna dužan isplatiti na konto merituma spora i još 400 i nešto tisuća kuna, nemojte me držati za riječ, zateznih kamata, čini mi se. Čovjek koji ga zastupa je gospodin Andrej Georgijevski, koji mene u tom trenutku zove da se njemu izravno isplati račun na njegov, na njegov račun novci, međutim ja sukladno odluci suda odnosno grad Vukovar to isplaćujem stranci u postupku, a oni dalje nek se razračunavaju. Međutim, oni su se u međuvremenu razišli. E sad šta je pozadina priča? Gospodin je član radničke fronte. I sad kolegica Pejović koja pokušava meni nešto implicirati koji postupam sukladno odluci suda, ovo radi, znajući ili ne znajući, ali neznanje ovo je, kažem, četvrti napad koji tri sam prešutio do sad na sebe. Znači, iznosiš stavove svog člana stranke koji je praktično brinio se za svoju zaradu, da ne jedan sad u privatne sam dobar i sa tim čovjekom, zašto se je razišao sa kolegicom, odvjetnicom, i ti praktično utjeruješ za njega novce, ali na temelju znači konstrukcije neistine ja dobro ne ispada da vas svi u opoziciji ovaj, napadaju a, ima i nekih koji vas podržavaju pa tako peđa grbin kaže da podržava sve što raskrinkava HDZ i da je na svakom esdepeovcu da odluči hoće li na taj prosvjed ići ili neće ići jeste se iznenadili što vas uh, grbin ovaj, podržava i treba li vam takva podrška pa gledajte jesam. jesam se iznenadio iskreno vidio sam to. E, Treba li mi podrška ovako? Mi taj prosvjed kao domovinski pokret smo organizirali i pozvali smo sve da su svi dobrodošli. Sve politički, svi politički akteri, ali prije svega ljudi, vjerske institucije i tako dalje. Mislim da, a vjerujem da ćemo se dotaknuti u emisiji, da postoje neke stvari kako hrvatska demokracija sazrijeva, međutim malo sporo sazrijeva iz aspekta ovog silnog odljeva ljudi, stanovništva, da postoje teme gdje e, možda i, i suprotstavljeni svjetonazori mogu i moraju surađivati a ovo je jedna od takvih tema dotaknut ćemo se sigurno izbornog zakona i drugih tema tako da u svakom slučaju evo to je neka širina koja bi trebala biti premisa svakom ko se bavi za radom za opće dobro dakle ako je država interes svih nas u politici i, i boljitak svih nas Možemo imati različit stav o putu kako doći do tamo, ali neke stvari i te ciljeve ipak dijelimo. Svi ćemo se složiti da ne želimo demografski slom, da želimo dobar životni standard, da želimo slobode u društvu, izjašnjavanja rada, govora i tako dalje. I mislim da su to te vrijednosti koje nas vežu. A, kada govorimo o Slavoniji, ona bi naravno a, trebala biti žitnica Hrvatske i ovog dijela Europe. Ipak to tako nije. A, Slavonija i ne samo Slavonija i dobar dio Hrvatske uvozi hranu. A, nije to ni od jučer tako, ali te, ta tendencija je s ulaskom u Europsku uniju, neki će reći i očekivano, ovaj, odnosno taj trend je relativno nepovoljan po Hrvatsku. Ma nije, Aleksandra, očekivano. Gledajte, Kada s... se otvori tržište? Otvori se tržište, ali svaka država koja drži do sebe, bori se za sebe. Svaka država koja drži do sigurnosti svojih građana, do svoje sigurnosti, zna da je recimo hrana i voda jedna od temeljnih stvari sigurnosti da vas to čini slabim ukoliko nemate, da imate na kraju potencijalno unutarnje nemire ukoliko ne možete ljude prehraniti. Pa to smo vidjeli tijekom povijesti. Ali da se ne vraćamo neka tamna crna vremena, evo sad prolaskom i boravkom u Poljskoj, pa daleko su ispred nas. Daleko i po kućama, u selima i po infrastrukturi, što mi iznenadilo. Mislio sam su naše ceste stvarno nešto najtop, ali tu su misli malo i jači. Ali što me posebno radu radi Poljaka, otprilike kraju kao kad prolazite sjevernom Italijom, hala na hali. Ne samo u velikim gradovima, nego na cijelom potezu. E, I to je to što govorimo. E, nevjerojatan je podatak e, da pro, prosječna proizvodnja mlijeka u EU vam je na 125%, gdje naravno Danska je prva sa 300 i nešto posto, međutim Hrvatska posljednja sa 48%. I u slobodnom padu. Slična ste... priča po pitanju svinjogojstva. I sad ajmo mi sebi objasniti zašto, pa zar i krave ne znaju past u Hrvatskoj ili trava nije dobra, znači stvar je u lošim politikama, to nam je tema prosvjeda, znači da se nama dogodi da je nam vukovarsko srijemska županija, dakle županija, hvalimo se sa spačvanskim hrastom, najkvalitetnijim hrastom u Europskoj uniji, hvalimo se sa najplodnijom zemljom, na Dunavu, na Savi, na... Dakle, resursi plin, nafta, dželetovci, cerić. Dobro, ali mi se zadržati na hrani. Vi ste nedavno baš vladu pitali zašto pokraj našeg bogatstva jedemo tuđu hranu, pijemo tuđe mlijeko. Dakle, dolazite iz Slavonije gdje je ta hrana nešto što bi trebalo biti nosivi dio proizvodnje, ako već nema hala o kojima ovdje govorite. Mislim da vam je, s obzirom da govorimo čak u nekakvim ekonomskim terminima, o primarnoj proizvodnji. Dakle, najjednostavniji oblik. Evo, pričamo o kravi, teletu, travi, vodi, Znači, organizacija, sela, resurse imate, naravno, sukladno i, i kroz suradnju sa sveučilištima, sa znanstvenom zajednicom i osmisliti sustav e, da li zadruga koja će biti nešto krupnije i omogućiti da se ti proizvodi skladište, da ne propadaju odmah, da ljudi nisu u, u, pritisnuti za zid u, u producijenama koje kakvih prekupaca i osigurati te logističke lance prema policama, u gradovima, prema turizmu. Dakle, nešto o čem pričamo 20 godina, ali ono što mene fascinira u, u politici, pa evo i ovi propale izgubljenog vremena dvije vlade, Andreja Plenkovića, da nitko sebi nije znati, shvatio, stavio onaj benchmark zadosi. Evo ljudi, mi ćemo za dvije godine biti na samodostatnosti proizvodnje mlijeka na 65%, pa na trećoj 70%, ili ajmo u litrama proizvoditi ćemo toliko i toliko. Ne, znači svi pričamo priču Otprilike Ivana Brlić-Mažuranić, Šuma Striborova, neke bajke, evo milijarde eura dolaze, mi smo najuspješnija vlada, mi smo u 15 najrazvijenijih zemalja. A kada onda vas, vas ovi podaci išli. Kada, kada, kada govorimo, o, a i vi ste također upozoravali na to da previše a, robe, odnosno previše hrane uvozimo i to ste direktno apelirali na vladu, ne biste li to pitanje možda bilo dobro da uputite i svome kolegi Mariju Radiću, koji je vlasnik tvrtke Filir, a, a na njihovoj službenoj stranici recimo stoji da od 44 brenda koje oni zastupaju 43 brenda su strana. Filir je pretprošle godine na uvozu hrane zaradio skoro 5 milijuna eura i to samo strane hrane. Da. Hajde ulazimo malo sad u domenu gospodina Marija Radića i njegovog poslovanja i trebamo naravno on je zamjenik domovinskog pokreta. Ja ne kažem, ja nemam ništa protiv, nek čovjek radi nemate, i sve, međutim, naravno, kada se govori naravno, o uvozu, naravno. možda je dobro idemo, da... Idemo, idemo, to isto opovrgnuti Dakle, prvo, nisam čovjek biznisu, puno je više marija u tome i vidi se to i po životnom putu i hvala Bogu. Daj Bože da imamo više takvih ljudi koji mogu ostvarivati takve rezultate. Ja znam da osobno nisam za biznis, idu mi neke druge stvari. Međutim, ajmo ovako, s jedne strane, trgovačke strane, Trgovina je tu, naravno, najoportuniji posao, najlukrativniji posao, najviše se zarađuje, to je svima jasno. Uvijek je puno teže biti seljak i proizvoditi, nego, to je valjda jasno svima u svijetu, kad pogledamo najuspješnije tvrtke, osim IT sektora, ali oni su velikim dijelom u trgovini. Ali da skratimo priču, Mario, gospodin Mario Radić dakle, zapošljava gotovo 3000 ljudi kroz tvrtke u kojima je vlasnik ili ima udjele. Koliko znam, nisam čuo da sitko od radnika buni na uvjete rada, i kažem, zato iz tog kuta volio bi, daj nam Bože u svakoj općini selu, što više takvih da ljudi mogu raditi i živjeti. On je iz aspekta trgovine, da, postao je prije godinu, godinu i pol generalni uvoznik za Hrvatsku, a čak mislim i zemlje regije za čokolade Milka, smijemo da reći robnu marku, ovaj, da, joj, da ne Ja sam, neka. Ja sam ih nabrojao, broju, kažem, 44 da. brenda predstavlja, 43 su strana. I u teza vam je smisao kojim gađate ste u pravu i podržavam. Međutim, ovdje radimo, ovdje govorimo o veletrgovcima. Dakle, oni to uvoze, kupuju i distribuiraju u uh, trgovine gdje je malo prodaja. Međutim, u obranu sad tog istog gospodina Radića, gospodin Radić je vlasnik uh, robne marke Bobi. Dakle, čija je proizvodnja u Osijeku. I opet ću reći da nam Bože i još više takvih tvrtki koje proizvode, koje brane brendove, koji ne zatvaraju. Jer e, ono što najviše prigovaram vladi, ovoj ali svim prethodnima, ali evo konkretno vladi Andreja Plenkovića, dakle možemo pričati što god hoće o svojim uspjesima, o tome kako je veleban, jak. Ja bih puno više volio da je on manje veleban i jak, u, u retorici i u vanjskoj diplomaciji a da je puno jači na djelu u smislu u ovom o kojem ću sad reći dakle samo što se slavonije tiče ali tu ću dodati rafineriju u sisku jer je to isto jedna prebolna bolna priča dakle od popisa tvrtki poput tvornice šećera u osijeku poput uh, tvornice košulja orljava iz požege mm -hmm. poput virovitičke šećerane poput industrijskih rješenja u đuri đakoviću ili buksmark leder u gornjoj vrbi pokraj Slavonskog broda. Nažalost, ove tragedije, za mene je to nacionalna izdaja iz aspekta što je Andrej Plenković govorio od 2016. i 2017. godine o povratku ine u Hrvatsku i u smislu da je zatvaranje rafinerije u Sisku potez koji je suprotan nacionalnim interesima, a onda to isto napravio i ugasio praktično Sisak u smislu postojanja industrijskog rada. Od tog popisa zatvorenih tvrtki poduzeća radnih mjesta u Hrvatskoj samo je duži popis ljudi koji su napustili zemlju, a ponovit ću opet u, u brojku 413.056 naših građana manje od Vi kritizirate HDZ, ali veliku pažnju je izazvala i vaša nedavna izjava u novom listu gdje ste rekli da ne odbacujete niti apriorno suradnju s HDZ-om nakon izbora. E sad a ovi u Mostu s kojima biste u stvari, kako sam ja to shvatio, htjeli prioritetno surađivati su rekli pa da, konačno se autao i konačno su oni u domovinskom pokretu priznali da im je HDZ potencijalni koalicijski partner. A što vi na to možete reći? Odnosno dodati? Imam nekoliko tu teza koje moram, jer su Objektivne na kraju i mišljenje su moje, pa, pa ga moram izraziti. Prvo vam zahvaljujem na objektivnom pristupu. Evo, vi ste jedan od rijetkih novinara koji je točno citirao onako kako me gospodin i vaš kolega Ciglenečki priupitao. Tako je, pitanje bilo isključujete li moguću suradnju s hdz Odgovorio sam ne. Što sam trebao odgovoriti? Da, a priori da sam to rekao primjerice radi kroz svoju suradnju u gradu sa SDSS-om koja je nužna koju moram napraviti, ne zato što ih volim i što ih obožavam i što podržavam politiku, što bi mi rekli. Znači tu je stvar, naravno, da ljude zbuni naravno da, da čak i neki koji bi mi trebali biti bliski u smislu svjetonazora pokušaju poentirati poput ovih koje ste spomenuli. Na tu izjavu je jedan od kolega, nisam siguran da li ga i trebam imenovat ovaj, rekao da u svom intervju pa evo, kako ćemo mi koalirati, ali iz Mosta je, kako ćemo mi koalirati sa domovinskim pokretom, koje je nama garant da oni sutra neće otrčati HDZ-u? Mm -hmm. <laughs> Čekaj, prijatelju. Prvo, tako se ne grade partnerstva. Drugo, tko je meni garant da vi nećete otrčati bilo tko. kome? Treće, nismo ni počeli razgovarati, već lomite mm -hmm. tu mogućnost u a ja vas evo i ovom prigodom pozivam, cjelokupan most, najbliži smo si svjetonazorski, Jasno je da će HDZ sa svojom liberalnom manjinskom opcijom raditi jedan blok, jasno je da će možemo SDP raditi drugi blok. Jedino realno odgovorno prema Hrvatskoj, po mom mišljenju, ne moram biti u pravu, jeste da sjednemo, dogovorimo jedan blok, ali dogovorimo ga na, na, na način, domovinski pokret, samo jedan uvjet ima, da i nakon izbora to ostaje blok. Da ne bude sjeckanja i rastrčavanja. taj blok idu i suverenisti po vama? Naravno. Da. Naravno, ali mislim da nema smisla po rejtinzima možemo im vjerovati ili ne. Mislim da je ključno dogovoriti ovu relaciju, ali ipak u ovih pet stranaka što prelaze izborni prag smo domovinski pokret i Most, tako da mislim da je tu ključno ukoliko se uspije, ukoliko ne, nažalost ponovno svaku na svoju stranu, nije mi želja, ali ako tako mora Dobro, koliko, koliko ja znam, Mostovci suverenisti kao ključan argument, jedan od ključnih argumenata da ne idu s DPA-om, navode utjecaj DPA na medije, ponajviše na Z1 televiziju koja ih diskreditira preko bujice. E sad, oni kažu, pa ne možemo mi surađivati sa domovinskim pokretom, a imamo skoro svaki tjedan napade na nas na televiziji koju Mario Radić plaća. Nekorektno je. Ne, neću ulaziti, jer bi možda rušio mostove u naprijed. Mm -hmm. Podsjetit ću evo samo... A dobro, što samo, reći na to? Samo ću vam reći ovako. Pa poručim možda izravno gospodinu Grmo da mm -hmm. imam njegove poruke koje je slao dotičnim novinarima. I evo, radi njega i njegovog evo, potencijalne suradnje ne tim izlaziti u javnost. Mm -hmm. Dakle, ne možete me s jedne strane tražiti da primir je i ajdemo mir, ajde neka bude mir. E onda kad ja kažem, ajde, molim vas, molim i posvađam se, jer nemam 100% moć i uticaj na nikoga. Ali pokušam to i na kraju se, imao sam i objavu za jednog novinara gdje sam definitivno presjeko i rekao ne, niko neće voditi politiku domovinskog pokreta nego tijela koja su za to zadužena. E onda doživim, dakle, na to primjer je na koje me molite, vi onda pucate po mraku i pokušavate poentirati, provocirati. To, to nije priča, to je priča neozbiljnih ljudi koji nisu dorasli trenutku i najviše me strah tog momenta zapravo da... Iskreno, nemam s kim na, u tom smjeru razgovarati. Volio bih da me gospodin Petrov razuvjeri. Dobro, i vi dogovorimo. meni niste odgovorili na, na pitanje koje oni postavljaju, a ja sam vam ga kao proslijedio. Um, imate li vi kakav utjecaj na Z1 televiziju? Uh... Gledajte, ja, gospodina Bojanca ovdje je on ovaj najveći problem koji ima svoju nekakvu povijest odnosak sa gospodinom Ninom Raspudićem, da su bili kolege. Ja u te stvari... Niti mogu, niti želim ulaziti. Ja sam iz aspekta svoje, svog poznanstva sa gospodinom Bujancem apelirao nekoliko puta na zamolbu i gospodina Pavličeka, znači temeljem poznanstva, da ne ide Đonom, da ne bude, ajmo to tako reći, zločest. Kad sam to napravio, kad sam se zapravo i posvađao s njim, zbog toga mi je zamjerio što sam ga javno odriješio, otpustio, dobio sam povratne ovakve odgovore misli su da to neću doznati ali evo doznao sam međutim što je najzanimljivije ja ću vas podsjetiti na jednu drugu situaciju dok su ista ta gospodina, gospoda i most i suverenisti bili s istim tim bujancem u predsjedničkim izborima tukli su iznosili laži protiv mene i taj isti moj prijatelj velimir bujanec jer sam ja tada bio na strani gospođe kolinde grabar kitarović i borio se za njenu pobjedu na izborima i nemam problema da smo vi i ja na suprotnim stranama, ali postoji nešto što se zove fair play, nešto što su argumenti. I u datom trenutku na jednom izbornom mjestu u Vukovaru plasiraju priču gdje je većinsko srpsko stanovništvo da sam ja dogovorio sa SDSS-om kako bi naštetili kandidatkinje koju sam ja zastupao, da ona pobjeđuje na tom izbornom mjestu. I Tu je gospodin Kajkić, njegova žena slučajno je bila na tom izbornom mjestu. I da ona pobjeđuje suvereno na tom mjestu. Kad su došli rezultati, to je bilo pred 7 sati, dakle pred zatvaranje birališta kad su došli rezultati, ispred nje i Zoran Milanović i gospodin Škoro i još je neko treći bio gospođa Kolinda Četvrta. Nitko od te gospode nije nazvao i rekao Ivane, znaš, uprosti, služili smo se malo, evo, napeto je bilo, nije korektno, malo smo ti uklizali s dvije noge. Znači, nitko ništa, a sada plaćate. Pa dajte se dogovorite kakva su pravila igre, Jel igramo, smo frajeri, pa igramo muški, ili smo gospoda, pa se dogovorimo, u odjelu smo, to je taj problem. A, dobro, da, da dalje ne ulazim a, u odnose s medijima. A, međutim, a, Most vas u stvari najsnažnije kritizira, a vi nudite suradnju, najsnažnije vas kritizira oko PPD-a i Pavla Vujnovca. I oni tu kažu da ste se vi sad jasno odredili kao političko krilo prvog plinarskog društva činjenicom da ste odlučili u posljednjih par intervjua štititi Pavla Vujnovca. Zašto ste se odlučili na zaštitu PPD-a i gospodina Vujnovca? Ajmo reći, možda nije prenadobudno, vi me ispravite, ako je nekakva moja misija u ambijentu domovinskog pokreta i kao predsjednika domovinskog pokreta je stvoriti, možda ću biti bahat, ali po prvi put jednu iskreno dubinsku, dubinski ispremreženu stranku jednim domovinskim duhom, jednim narativom kojeg ću pokušati objasniti, da apsolutno sve u Hrvatskoj, svaki hrvatski građanin koji ima hrvatsku domovnicu svaka hrvatska tvrtka svaki umjetnik dakle sva, sve apsolutno što je sukladno zakonu naravno što, što ima pozitivni predznak i pozitivne vrijednosti zaslužuje podršku potporu čak i ako se ne slažemo s njim. čak evo pričali smo i za mm. moj nekakav opus preferencija u kulturi i umjetnosti i famozni č mm. i letri ako je to naš zastupnik vani, onda tu ne smije biti i ne treba biti spoticanja, podmetanja. A kamo li za obične ljude, građane, toliko suprotno od onoga što radi ovakav HDZ sa SDSS-om gdje je kartica jedini isključivi kriterij, u smislu potpora, vidjeli smo slučaje Miloševića, Horvata i tako dalje. Dobro, ali, ali u Mostu tvrde da su, oprostite što vas prekidam, u Mostu tvrde da je taj PPD baš u stvari i blizak sa HDZ-om, s obzirom da su im u prošlosti posuđivali nemale novce, a kad ti neko posuđuje novce, tu se uvijek razvije odnos pod navodnicima uzajamnog povjerenja. Tako je, ali ajmo ovako, dakle, izjave naše koje su bile i moje u tom smjeru, ponovno kao kod gospođe Pejović, pustim prvi put napad na PPD, pustim drugi šutim, pustim treći, pustim četvrti, peti put kad se oglasim, a govorim o PPD-u, dakle tvrtki koja ima sjedište u gradu Vukovaru, i iznesem podatke za koje zapravo nitko ti koji prozivaju PPD ne znaju. A kao gradonačelnik Vukovara, Vukovara imam i nekakvu dužnost na kraju krajeva o tome istupiti. Ali opet se ogradim i kažem, ukoliko imate, dakle, peti i deseti put kad već si pelarite tvrtku i čovjeka, ukoliko imate bilo što relevantno za DORH, idemo skupa prijaviti. Ali sad već kad cipelarite, e onda moram izaći s nekom drugom stranom priče, a onda izlazim sa stranom priče da je taj isti PPD koji ima sjedište u gradu Vukovaru, koji u svom su sustavu evo, zapošljava gotovo 3000 ljudi, koji, zahvaljujući kojem je Vukovar po dobiti po stanovniku treći grad po finijenim podacima u državi, Zbog čijeg je kvalitetnog poslovanja u dvije godine kad je porez na dohodak bio prihod jedinica lokalne samouprave, je moj grad, grad Vukovar, u prihod do preko 6 i 7 miliona kuna. Na kraju krajeva tvrtka koju je gradsko vijeće grada Vukovara u vremenu dok ja još nisam gradonačelnik grada, kada SDP upravlja gradom Vukovarom, to gradsko vijeće je dodijelilo priznanje 2012. PPD-u a nakon toga i HDZ, u vremenu kad sam ja gradonačelnik, tom istom PPD-u s kolikim novcem pomaže ovaj PPD u Vukovaru? Ovdje ste spomenuli 6 do 7 milijuna kuna kroz porezni dohodak? Gledajte PPD ja ne pratim doista njihov rad i ne mogu ulaziti u detalje ni poslovanja, ali dijelom u, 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 ovo o čemu pričate. Dakle oni imaju zakladu novo sutra, gdje pomažu u tehničku školu Nikola Tesla u Borovu naselju sa STEM, robotikom, mehanotronikom i tako dalje. Čitav niz stipendija, tu su na Vukovar Film Festivalu, tu su glavni sponsor klizališta, Ena Žok, dakle prvoligaš odbojke, ženske, žen, ženski odbojkaški klub i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna priča izuzetno bitna. Međutim, imam samo dvije stvari, jedna lokalna, jedna nacionalna koju bih volio da, da je načnemo. Ova lokalna priča, dakle, dakle, Miro Bulj, moj kolega gradonačelnik s, kojim sam, s, či, s čijom prethodnicu sam potpisao povelju o prijateljstvu, može pričati što god hoće, ali da malo ima razuma i osjećaja što prijateljstvo je, kad već za gospodarstvo nema, pa barem bi nazvao gradonačelnika onda te tvrtke u čijem gradu je sjedište pa pitao o čem se radi. Ne, ali on vam baš, Miro Bulje, vam baš poručuje da, da vi koristite svetinju grada Vukovara za obranu sumnjivih poslova kartela vojnaci. ne želim ga komentirati jer, mislim, ima čovjek spravo na svođenje svoje politike. Vidjeli ste šta je ta politika, Dva, dvije kante vode i krave na plus 35, barem da je kante da su bile kromos boje lakovi zagrebačke firme ili firme svjetlosbrod od prijatelja Miroslava Šaravanje, brodske firme, pa ne bi ništa rekao, nego Baumit. Ali to su neke njegovi njegove problemi. Ono što vam ja želim reći, dakle, u toj tvrtki, kako bi vas uveo malo u priču, bez da ikad pokušam pokrita ukoliko ima nešto nezakonito u poslovanju. Dakle, tu vam radi jedan velik broj vukovaraca na ključnim pozicijama. To su ljudi, između ostalog, predsjednica odbojkaškog kluba, reprezentativka u odbojci, e, gospođa Draženović koju pozdravljam, ali puno drugih prijatelja. Dakle, ljudi koji rade u takvim uvjetima za koju bi ja volio da u Hrvatskoj vlade u smislu biznisa ne bi to privatno volio nikom, jer je to takav tempo i odgovornost i pressing da jako malo ljudi tu u sustavu ostaje 15, 20 i više godina. Jer je takva situacija da kada se nazove primjerice u dva ujutro, vi morate donijeti odluku da li kupujete određen proizvod po cijeni 213,17, jer to sad prigoda ili treba još sačekati. Dobro, ali kad vi kažete da je, da je napad na PPD, doživljavate kao napad na hrvatsku da li malo koristite prejake riječi? Može se shvatiti i je u jednom dijelu, ali ja vam govorim iz jednog kuta za kojeg sam siguran da ćete se složiti sa mnom i za kojeg će se složiti i ljevica i desnica u Hrvatskoj, ali nažalost ne ovi ljudi koji grade svoju politiku na cipelarenju velikog, moćnog, znate, onu, onu, uvijek imate onu relaciju, da, kad manji napada većak, to je uvijek podatno, to je oportuno. Pa Znam, ali, oprostite opet što vas prekidam, ali <hle> nema li taj a, Pavel Vojnovac a puno toga u hrvatskoj tu je najveći problem dakle čovjek ima plinski biznis ima, ima nekretninski ima. biznis ima biznis ima. S trgovinom ima biznis s hranom da ima. ne nabrajam dalje sve biznise koje ima imali smo u prošlosti a, dosta takvih ima. poduzetnika koji su neslavno propadali za sobom povlačili a, puno ljudi i puno imovine je nestajalo možda iz a, tog obzira mm. ovaj, a, ljudi mm. i u mostu mm. i u drugim strankama upozoravaju pa pobogu pa ne može vojnovac imati sve ali aleksandre ovo sad razina kako vi pričate tu sličnu razinu sam doživio kod kolegice nataše božić volio bi da je toga više dakle vi sad što iznosite to je jedna razina problema barem jednu možda i dvije razine od ove razine komunikacije koju ispoljavaju nažalost kolege u saboru dakle ja sam nekoj kolegici božić i jesam za tu priču dakle sad pričamo o globalizmu sad pričamo da li svijetom i državama trebaju upravljati politika ili neke multinacionalke velike tvrtke i veliki nekakvi bogati ljudi u sjeni ja jasno vam je po suverenističkoj politici kakav mi je stav. Međutim, ovi ljudi ne pričaju o tome. Oni cipelare. Ja jesam i zato apsolutno na tom stavu, evo po pitanju poljoprivrede i Slavonije smo se dotakli, država i politika mora biti ta koja će voditi demografsku politiku u Slavoniji na način da se oslanja na OPG-ove. Jer ako nemate ljude u prostoru, nemate, nemate ništa. Znači, ne mogu ti veliki pani PPD ni bilo koji drugi, ne možemo mi svi robovati njima i njihovim interesima. E tu država mora, to je jedna od glavnih bitaka u kojim se nalazimo, da država dominira i vodi politiku a ne multinacionalna poduzeća, slična priča kao kod covida, može se preslikati. Međutim, ovim ljudima nije to tema. Mi ne raspravljamo dakle o, o opasnostima liberalne demokracije, trulog kapitalizma i kuda nas to vodi iz aspekta ekologije i sad možemo. Dobro, oni upozoravaju itd. i na utjecaj ruskog kapitala, Gazproma. E, ali dozvolite mi sad e. samo jednu priču ovo da utvrdim svoju misao. Zašto kažem, je li to pitanje države? Dakle, svaki seljak nam je bitan, svaki proizvođač. E, sad u kontakt stavimo dolazak svjetskog giganta Danskog Majerska. Dakle, otprilike što su u, u telefoniji, mobitelima Apple i, i Samsung, to je Danski Majerski. 30 godina. Evo, mislim, ne moram ni pitati znam da, da ćete se složiti. E, siguran sam u to, kao i velika većina javnosti. Mi smo kivni, mi režimo, mi smo ljuti, skrivimo svakog što nam je najveća luka na Jadranu, luka rijeka izgubila primat pred Trstom i Koprom. Dakle, ovi ljudi, e, dakle, dolazi taj, ta multinacionalka u Hrvatsku, uvjetuje jedino poslovanje s PPD-om i ulaze u luku rijeka, potpisuju koncesiju preko 20 milijardi vrijednu. Do 25. čini mi se u planu primat na Jadranu. Dakle, pretičemo ono o čemu 30 godina pričamo i koper i luku Rijek, I luku trst, pardon. I sad se ja pitam da taj Majerski je zahtijevao PPD i to može, dakle, to nisu ljudi bez veze, prepoznali su to kao sustav. Sustav koji treba kontrolirati, jednako kao i taj Majerski, da se razumijemo. Ne smije on preuzeti ulogu države. Ali, s druge strane, razumite e, tu zebnju, kad slušam te ljude koji stupaju, te moje kolege, kuda nas vi to vodite? Dokali. Ja nisam, ja bi volio da su oni rekli, mi uvjetnujemo Nikolu Grmoju i Miru Bulja, evo, s njima ćemo mi otvoriti tu tvrtku. Ali to se nije dogodilo, to nije realno. I što ćemo mi sad odbiti ovu situaciju, ovu šansu koja se javlja za Rijeku, za Hrvatsku, za Primarsko-Goransku županiju? Zašto? Kad se tako uh, snažno zauzmete za PPD, a kako ćete u nekoj budućnosti, koliko je to u stvari i oportuno, a kako ćete u nekoj budućnosti otkloniti možebitnu povezanost domovinskog pokreta i PPD-a? Jer ljudi koji a, koje u principu ni ne zanima neka velika a, globalna politika, a, poslušat će tu i tamo neki argumenta, Aha, da, oni su svojedobno glavninu plina uvozili iz Rusije. Znač, dakle, ruski su igrači i nešto slično. Kako se taj Vujnovac obogatio tako brzo i tako dalje. I to će sve adresirati vama. Koliko vam je oportuno da toliko branite PPD? Oportuno mi je braniti bilo koga, jer vjerujem u to. Znate, ja evo pitam, a vi me razuvjerite, je li itko u Engleskoj napao, a mi evo, ti neki cipelari legitimno potežu tu temu o kojoj ja nemam pojma, dakle, suradnji PPD-a s Rusima je za Gazprom bio investitor u vrijeme kad su svi bili, odnosno glavni distributer plina. Da. Je li itko prozvo Shell BP što dan danas kupuju rusku naftu? I sad su u Englezi blesavi ili nizozemci, a mi smo pametni. Dakle, Miro Bulj je pametan što to radi. Ne, ti si po meni, možda ja griješim, ali se neću ispričati, jer vjerujem u to, ne, ti si populist ili ne razumiješ gospodarstvo. Nema nama države bez gospodarstva jakog. Da, Ponovit ću ponovno, ne kriminalu, ne tome da to gospodarstvo upravlja državom, ali da vodite ovakvu politiku, ja ne znam na temelju čega ćemo zaustaviti te ljude u državi. Dobro da završimo ovu temu samo jednom kratkom digresijom. Prije godinu dana ovdje je bio Ljubo Česić Rojs i na temu prvog plinarskog društva iznio je koješta, prljavi ruski kapital i slično i tako dalje. Međutim, Tužili su ga, izgubio je na sudu i zamolio je. Dakle, mi to ne moramo, ali evo, zamolio nas je da objavimo njegovu ispriku, pa samo u kratkom obliku ispričava se PPD-u za sve ono što je govorio. A, ajmo mi na jednu drugu temu, a to je promjena zakona o izbornim jedinicama. Kolegica Maja Sever napravila je prilog 4 minute 30 sekundi traje. Izgleda da će ta promjena proći bez opozicije. Da vidimo kako ćete vi reagirati i hoće li biti zajedničkog reagiranja oporbe na to što HDZ sprema. 13 godina od prvog upozorenja da izborni zakon nije dobar, Ustavni sud je odlučio. Sad smo ga morali ukinuti jer zapravo biračko pravo sad ne vrijedi isto u svakoj izbornoj jedinici. Izborne jedinice sa različitim brojem birača daju isti broj zastupnika, a to nije sukladno Ustavu jer, jer je to takozvana ta prividna jednakost. No nova izborna pravila HDZ priprema iza zatvorenih vrata. I sve što se za sad neslužbeno zna je to da su u radnoj skupini Vladimir Šeks, Karlo Resler, Ivan Malenica, Ivan Anušić te još tri osobe iz Ministarstva pravosuđa. Trebali bi zapravo u njihovom interesu bi čak bilo i u interesu sviju da se ta pravila donesu uz nekakav minimalni konsenzus i sa većinom opozicijskih stranaka. Čak 11 profesora ustavnog prava, među kojima i pročelnici te katedre na sva četiri pravna fakulteta u Hrvatskoj, potpisalo je otvoreno pismo u kojem se protive netransparentnom procesu donošenja novog zakona o izbornim jedinicama. Hoćemo biti skroz otvoreni. Svo dužno poštovanje ustavnim stručnjacima, manje više su tamo bili sve ljudi koji imaju kontakt sa ljevom političkom scenom. I ljeva politička scena u Saboru je organizirala taj okrugli stol. Jel točno? Evo, nek se javi neko od njih ko glasa za HDZ. Ja ću ga učlaniti odmah. Nije samo ljeva opozicija protiv takvog načina izmjene izbornog zakona. Deset klubova zastupnika u Saboru predložilo je da vlada imenuje stručnu radnu skupinu za izradu zakona. Ono što mi tražimo je užasno i jednostavno minimalno i bazično, a to je da postoji stručna radna skupina koja donosi zakon, tražimo da u radnoj skupini budu i predstavnici opozicije i pozicije i tražimo da rezultat, dakle kakav gotom bio, ali da bude u skladu sa odlukom Ustavnog suda, dakle da izborne jedinice prate granice Županija, to je prvo, a drugo da naravno imamo jednakost glasa u cijeloj zemlji. Nisu ni oni nas zvali kada su pisali prijedloge zakona, kaže HDZ. I ovdje taj pristup da vi uputite sedam zakona u proceduru, a mene ništa ne pitate, a tražite kad ja trebam ići u proceduru da ja vas pitam. I tako izborni zakon postaje glavna tema u oči super izborne godine. Spominje se referendum teško je da ćemo se sa domovinskim pokretom e, ili sa suverenistima o bilo čemu dogovoriti, a pogotovo o pitanju znači, krojenja izbornih jedinica, jer kažem desnici odgovara da se e, glasovi progresivne e, ljevice utope u glasove desnice. Marijan Pavliček ide i korak dalje, pa predlaže bojkot izbora ako se izborna pravila promjene bez njih. No, teško će to proći. Ne, to ne bi bio dobar modus. To bi pokazalo da se mi hdz -a bojimo, a mi se hdz ne smijemo bojati. Oni, uvo, oni su uveli jed, u, u, u hrvatsko društvo jedan sustav u kojima građane, građane ucijenjuju i pokušaju, pokušaju ih preplašiti. Mi se njih ne bojimo. Nikakav bojkot izbora ne dolazi u obzir. Da pa će, mislim, da, da se to dogodi da bi najsretniji bio Vuč, pardon, ne Vučić, nego, nego Plenković. Tako da to ne dolazi u obzir nikako malo su se tu možda neke kolege i prestrašile kad sam to rekao, ali gledajte, u nekim stvarima morate nekad biti radikalni. Ne možete dozvoliti da doslovce pojedinci, a očigledno se to sada već radi sedam godina, toliko autokratske vladaju ovom državom, a često se pozivaju na evropske vrijednosti. Dok se oporba pokušava dogovoriti kako odgovoriti, hdz radna skupina negdje vrijedno radi. Ono što zapravo HDZ prvenstveno gleda to je da smiri svoje unutarnje stvari s tim i to je im puno važnije. Inače, unutar onih varijacija koje se spominju, HDZ ne može sebi ništa više naštimat nego što je do sada. To može biti mandat gore ili dolje i to dosta neizvjesno. Što je još bitna stvar, mi imamo situaciju da HDZ nema koalicijskog potencijala i da tri mandata mogu biti presudna, on, koji ta tri mandata oni mogu dobiti samo prekrajanjem izbornih jedinica. Dakle, vidjet ćemo ko su, evo sad su se neki već autali kao oni koji su spremni ući u koaliciju sa Plenkovićem. I tako se neosobito komplicirano pitanje pretvorilo u priču o demokratskim procesima ili bolje reći gušenju demokratskih procesa. Evo nas ponovno u studiju, zakon o izbornim jedinicama. Po svemu sudeći HDZ će to napraviti sam. Što vi mislite, zašto? Zašto ne posluša oporbu i u donošenje novog zakona na neki način implementira i ono što opozicija predlaže i što predlažu stručnjaci? Suštinski, dakle, na ovom strateškom, na strateškoj razini Hrvatska se nalazi u jednoj u jednom opasnom ambijentu, u opasnom vremenu i dobro je kolega iz SDP-a slučajno omaškom tjevši reći Plenković, rekao je Vučić. Ali opis cijele situacije koja stoji iza ovoga zapravo crtava te obrise jednog e, diktatorskog, totalitarnog, vrlo opasnog za državu, za demokraciju. Od prilike svede se cijelokupna stvar pod tagmu država, to sam ja. Vi... Dura, oprostite, ovo je opet digresija. Plenković je vam prvi reći ako on ovo gleda, ovaj, pa kako može penava pričati da sam ja diktator, pa kad mi je radio probleme u HDZ-u, nisam ga izbacio iz tog HDZ-a, nego sam ga zvao na razgovore, pokušavao riješiti stvar s njim. Tu, sam, tu se nisam pokazao kao autokrat. Otičemo sad tu, dakle, tema prosvjed ratnih zločini, ne da HDZ nije podržao, nego je napravio sve da ih slomi. Tema za koju bi oni morali biti, sad ovdje smo čuli desnica će biti protiv. Valjda Plenković sebe vidi desno. To ta davno priča nije desno. Ovo je priča više nema ni lijevo ni desno. Jer je riječ o, o jednom autokratskom karakteru. Znači ja i ja, ja, ja. Nema više nikog drugog. Međutim, da se ne bojimo previše e, s njim. Nije li... A evo to vam je primjer gdje recimo cjelokupna oporba surađuje. Iako je kolegica Peović otišla malo ispod razinu u smislu operativne nekakve suradnje, ali mi smo svi u oporbi jedinstvenog stava koji je vrlo jednostavan i po meni jedini ispravan da svaka svaki saborski zastupnik je predstavnik određenoj skupine građana koji su mu dali povjerenje postavlja se jednostavno pitanje jednog demokratskog deficita očito andreja plenkovića i njegovog ovakvog HDZ-a i koalicijskih koalicijskih partnera ali ne možemo zaboraviti gdje su sad ti liberali jer oni ovakav stav zastupaju ili manjinci koji bi posebno trebali biti osjetljivi na prava slabijih manjih. Dakle zanemaruje cjelokupnu oporbu, oko 60% glasova na zadnjim izbornim izborima za parlament je ta oporba dobila i kreiraš nešto samo po sebi u startu nestabilnog znači gdje nisi dobio zajedništvo, promišljanje, pa na kraju ajmo dizati ruke, ajmo kao većina imamo pravo odlučiti, znači dakle, sve u redu, ali uvaži argumente, pa ovo nije tvoja država u smislu da je samo tvoja i od nikog drugog. Pa na kraju ja i tu Katarinu Peović, što, što god mislio o njenom političkom ambijentu, pa moram je uvažiti, neko joj je dao glas. Jer što ćemo, šta je sljedeći korak? Da ćemo, nećemo svijet na ulicu izlaziti Ma ne ovdje ovdje se čini, ovdje se čini da, da barem većina koja ovdje govori i, i stekao sam dojam da misli da se radi o I NATU hadezea jer kad se poteže kao argumenta gdje ste vi bili kad ste predlagali svoje zakonske prijedloge, nije ista stvar. Nije ista stvar, ti kad si u oporbi predlažeš svoje, međutim kad si na vlasti, ako se radi o tako važnom zakonu ne vidim šta bi HDZ time izgubio da, da, da uvaži Zahtjev da i opozicija, odnosno stručnjaci nekog drugog profila budu u priliku donošenja izbornog zakona zaš, prisutni. Zašto kažeš staje ovdje? Ovdje je dominantno e, deficitu demokracije i, i jedan deficit poimanja smisla države. Dakle, izgubili su se. Dakle, stvarno misle država to smo mi. Pa niste vi država. Država smo svi mi. Državi ste vi, ja, ljudi koji ovdje, svi smo mi država svi mi nešto se pitamo u ovoj državi. Na kraju krajeva neki imamo glas na temelju kojeg funkcionira. Ne, tu, ali, zanimljiva stvar da i predsjednik i premijer kada se svađaju prisjećaju se prošlosti, što je jedan drugome rekao, pa kaže mi zbog toga nećemo u budućnosti surađivati. Pa onda premijer kaže, aha, kad sam ja pozivao opoziciju na pregovore, nisu htjeli što, doći. Tako. Ali, mislim, to je bilo, ajmo dalje. Ne možete. Ta, gledajte, ta isti premijer je nas, ja sam rekao, svakam u čast, možda je on to radi iz pr razlog, razloga. Ali je to državnički. Kad je pao takozvani dron na Zagreb, pozvoje cjelokupnu oporbu dva puta. Mm -hmm. Dakle, to je posao nekog ko, ko uh, želi dobro svima nama, ko, ko svača da smo mi, Mogu je pas bilo kome, mogo je baš pas na sjedište domovinskog pokreta, taj dron. Pa odakle ti pravo da misliš da si samo ti bitan, da niko drugi nije bitan. I tu takvu projekciju, promišljanja, ideja, poteza, bi trebalo uvoditi... Dobro, što ćete napraviti ako HDZ ustraje u svom naumu da samo oni sudjeluju u donošenju promjena izvornih jedinica? To će tako biti, jer to smo već vidjeli da izostaje tog demografskog promišljanja, tog uvažavanja. Na kraj, kraju krajeva, moram više reći, sjetite se samo, podsjetiti vas ovaj, onog dodirivanja u po pandemije premijera i svima nama se tumači da je distanca dva metra, a dozvoljava. Dobro, premijer ono što da želim da vi kao oporba nemate jedinstven odgovore, vidim ovo što Pavliček predlaže bojkot, to se ne sviđa ni SDP-u, ni, ni... Slažem se, slažem se i ja da bi to bilo. Ok, prijedlog, svaki treba razmotriti, kolega Pavličak je vjerojatno iznio jer mu se učinilo dobro, mm. treba ga promisliti, treba ga protresti međutim moram iz druge strane uh, osvijetliti sad stvari. Na kraju priloga, gospodin Grmoja, vi će opet ovo što ste rekli, autali su se neki. Međutim, u startu u prijedlogu, ako ti je toliko bitno da HDZ na tim budućim izborima ne uspije s prekrajanjem izbornih jedinica, odnosno sa tih tri, četiri potencijalna saborska zastupnika, cijelokupna matematika, empirija, prošlih izbora ti govori da moramo biti skupa. Međutim, tad u tom slučaju ti je to zanemarivo što ćeš HDZ-u izravno gurniti pet saborskih mandata, a takav si borac protiv HDZ-a. Apsolutno, a s druge strane, što mi jednako vrijeđa, a u potpunosti u ovom, evo, Rijetko je da mi imamo jednake stavove, ali podržavam kolegicu Benčić sa ovom inicijativom i stavovima. Međutim, moram reći, volio bih tako uvažavanje vidjeti i u situacijama kad su na vlasti. Dakle, na vlasti ste u gradu Zagrebu, a onda nemojte raditi razlog i razliku između LGBT, Prajda i Hoda za život možemo nastaviti o toj temi u drugom dijelu emisije za sada vam hvala nismo razgovarali o vukovaru međutim niste vi meni prvi put gost u emisiji prošli put smo ja mislim više od pola emisije posvetili vukovaru poštovani gledatelji u ovom televizijskom dijelu to je sve tko želi na YouTube i facebooku može nastaviti gledati emisiju gospodin penava odgovarat će na pitanja koja su stizala preko društvenih mreža i na još neka druga Ko nas više ne gleda doviđenja Čenjam. nas ponovno, ovo se sad zove nedjeljom u tri, trebalo bi biti malo neformalnije. Krećemo sa dva pitanja koje ću ja postaviti, a onda prelazimo na pitanja koje su putem društvenih mreža stizala za gospodina Penavu. Ono što želim pitati, Ante Prkačin vam je otišao iz stranke. I to zbog, pa evo, ja ću se usuditi reći nekog totalno bezveznog razloga. Kaže, nije mogao svaki put na aktualnom satu postavljati pitanja premijeru. Pa li to moguće? Pa je, je, nažalost je. Kad smo već u neformalnijem dijelu, mogli smo i kravate pa, skiniti, ali da. Da. hoćemo ili ćemo? Ba, ajde, možda, što se mene tiče, Ajmo, kini, To je. Ajde. Znači, što se tiče kolege Ante Prkačina, žao mi je, ništa loše u emociju, u riječi, nikakve teške nisu pale. Vrlo životopisan karakter iz aspekta i iskustva životnog i, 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 i političkog i, i, i ovoga gospodarskog. Čovjek koji doista je načitan da se naučiti i fasciniraju me vrlo često ovaj, kako izlači citate iz određenih dijela, romana, apsolutno nevjerojatno 15 minuta da čovjek citira nešto što je stvarno teško zapamtiti. A s druge strane, posebujan karakter, ovo je stvarno jedini razlog, dakle, kolega Prkače je imao stav da svaki aktualac pitanja trebam postavljati ja kao predsjednik stranke i on mm -hmm. kao ne znam, valjda naj, najpropulzivniji saborski zastupnik. Ne dijelimo isto mišljenje i jesmo jedno dva, tri, treći put mm -hmm. više nisam mogao to dozvoliti jer imamo tu i druge saborske zastupnike koji su se isprofilirali između ostalog i zahvaljujući mm -hmm. mogućnosti da pitaju premijera nešto na aktualnom satu. Tako da nažalost smo se razišli i ja mu želim i privatno i politički i sve najbolje u životu vidimo se mi u Saboru i popričamo. Žao mi je što je to odlučio se na takav potez, ali s druge strane mislim da stranku moraju graditi ravnopravni pojedinci. Naravno, ne trebamo biti ovako. Postoji trenuci kad neko treba možda dva put za redom mm -hmm. i Ante je dobio tu prigodu, ali baš da svaki put idu jedni te isti ja nisam osobno... Pomenuli ste učin. ljude u klubu. S vama je i Zlatko Hasanbegović, Nije u stranci, ali u klubu. Al kao da i nije. Ovaj, više mi izgleda kao neki solo igrač. Dokle ćete vi to trpjeti? Kolega Hasanbegović je uh, također kao i ja, osobno kao i vi, svoj karakter. Uh, uvažavam izuzetno znanstveni background i on je na kraju krava ima tu svoju uh, znanstveni diskurs koji je potrebno određena doza razumijevanja za shvatiti taj način funkcioniranja. Znači to su ogromne knjige, to je studioznost, to je duga priprema, ali onda kad ide, ide vrlo detaljno što jesu na kraju dizertacije. Ja osobno koliko god nekad mislim da je dobro biti znanstvenik u politici, s druge strane to ima evo mm. takve svoje mane. Mislim da ne želim kritizirati i reći ću da ova zadnja rasprava u kojoj su zabrane bile i Prekršajni zakon tema da je dao izuzetno doprinos jer je to doista onda secirano onako. Dobro, analitički... znači do daljnje ostaje s vama. Ostaje iako smo imali kažem neke prijepore gdje mislim da politički ljudima koji vas gledaju poruku poslati... Pa, različite poruke ste slali oko Ukrajine. Pa je, Ukrajine, to, je dozvo, to možemo dozvoliti. Mm. Međutim, bila je ona situacija sa ugočavanjem prijatelja koji je isto znanstvenik, ali na temu četničkog pokreta. Ne možete si kao političar po meni to dozvoliti, mada sam moram reći iz znanstvenog diskursa, a to mi je tema i, i, i komunistički, KPU i komunizma i jasenovci i svega drugog. Dakle, znanstvenici u demokratskoj državi moraju moći sve. Znači, svaku hipotezu, naravno, za koju osiguraju sredstva, ona mora biti na stolu, mora biti sposobna i voljna doći na provjeru. Ali, rasterećena, naravno, politike. To je znanost. Pričamo o mm. dokazivanju hipoteza. U tom smislu mislim da su evo, ove neke stvari bile krive, loše. S druge strane, kažem, ima svojih kvaliteta. Vjeran je član kluba, tu je. Ja se zahvaljujem na ovoj suradnji do sada. Idući ciklus u kojoj formi ćemo biti pokazat će vrijeme. Kaže Srbislav Panajotović. Dobar je gospodin Penava, samo još kad bi s mjesta gradonačelnika Vukovara malo više inzistirao na pomirenju Srba i Hrvata. To treba ovom napaćenom gradu. Pravo je pravu je, složit ću se u jednom dijelu, ali priča nije tako jednostavna. Dakle, sa svoje strane, opet ću reći kao najodgovorniji za društvenu klimu u Vukovaru, ali nisam sve mogući da se razumijemo. Naravno, postoje drugi faktori. Trudim se, doista se trudim tu dati sukladno svom promišljanju, percepciji stvari, ne znači da pače daleko od toga da sam savršen i da ne pogriješim. Ali držim se onoga što sam i u Saboru govorio, kada radim u tom smislu budućeg života i relaksacije, situacije kod mene nema i, i gradskoj upravi kojoj sam na čelu namještanja na natječajima, sad smo evo podijelili neki dan za poljoprivrednike, uskoro ćemo za gospodarstvenike, dakle ne gleda se ko je čija firma, što je, kom je djeda, kom je baka, došla iz kojih krajeva, apsolutno ide li su u crku ili se ne ide u koju crku se ide, znači to nam nisu teme, teme su nam u tom smislu gospodarstvo i u tom smislu zato zamjeram politiku SDSS-a i HDZ-a, jer mislim da nas to sve skupa vodi u kolaps. Imam neke teme naravno gdje se definitivno nećemo složiti, recimo jedan velik, meni kamen cipeli je, nije kamenčić je sustav obrazovanja u Vukovaru apsolutno me smetar. Mislim da loše činimo Vukovaru i generacijama. Ne znači da sam u pravu, ali me definitivno to smeta. Na kraju kao prosvjetar i ravnatelj koji nije imao problema nikad sa učenicima i jednima i drugima i trećima i njihovim roditeljima. Ali, s druge strane, napredak kojeg imamo u Vukovaru po pitanju i gospodarstva, ali i međusobnih odnosa je takav da možemo biti zadovoljni. Ide to prema gore, ali mislim da kudi kamo je moglo e sad kad govorite o obrazovanju nisam mislio otvarati tu temu ali ajde vi ste je sami otvorili što bi bio kompromis kako pomiriti obje potrebe s jedne strane očuvanja kulturnog identiteta i mogućnost odrastanja u integriranoj sredini dakle govorimo o srpskoj manjini i djeci je li to prijedlog da sva djeca idu u iste razrede ali da djeca srpske nacionalnosti dakle to je onaj plan b program b odvojeno uče materinski jezik nacionalnu povijest zemljopis glazbenu i likovnu kulturu Gledao sam neka istraživanja, većina Hrvata i većina Srba u Vukovaru podržava tu ideju. Je, profesorica Čorkalu Biruški, da. Taj, ja mislim da je još bolji iskorak C model, znači da se ostavi dva, četiri sata nakon nastave, ali i ovo bi za nas bio napredak. Međutim, ovo ne pušta SDSS i sad partneri SDSS-a, danas je HDZ, nekad je bio SDP. I ne možemo to probiti. Znate što oni kažu? To sam ja interno čuo od SDSS-ovaca lokalnih. da ja, bi mi bili u boljim odnosima s Penovom i s njegovom strankom, kada ne bi ovaj, doživljavali svakodnevno napade, možda bi i pristali na takav kompromis da se djeca školuju po B modelu, ali ovako ne vjerujem u Penavi. Eto, otprilike je to teza. Ako je ovo teza i ako je to, evo ja sad javno kažem, mm. ako je to sporno, evo momentalno ćemo promijeniti stvar. Znači, zbog te djece i budućnosti ukora, mislim da je to budućnost, nije mi koliko god popis stanovništva i znate i, i prosvjede protiv ćirilice i bio sam na tom tragu i jesam ja imam svoje razloge i uvijek ću ih braniti i ponoviti međutim momentalno nije mi drago dakle što gubimo pripadnike srpske nacionalne manjine iz hrvatske iz vukovara i nije mi drago kad mi neki učenik ode bio on srbin ili hrvat iz grada jer to doživljavam i osobnim porazom ali e, upravo ta politika koja ponovit ću primjerice SDSS-ova glavna teza, ja za ovu tezu čak i nisam čuo, glavna teza je mi ćemo biti asimilirani. Ljudi moji, ja mislim da je normalno, ja sam davno rekao, evo ja ću pričat kao Hrvat za Hrvate u Minhenu ili u Australiji, nebitno gdje. Integrirajte se što više možete u to društvo. Šta će se dogoditi u trećoj, četvrtoj generaciji? Gledajte, iluzorno je očekivati da nećete se asimilirati. Ali to ne znači da ste manje Hrvati, to ne znači da ste manje budite tamo na, na dobrobit društvu u kojeg ste odabrali za život na kraju krajeva. Mislim da je to jedino normalno i ljudski, da trebate imati pravo na svoja kulturno umjetnička društva, pjesme, pa čak i povijest, sve drugo nije sporno, ali dajte da vučemo u istom smjeru. Nažalost imam problem, jako velik problem. Naravno Vukovar je možda sigurno je najteže mjesto za razgovor na ovu temu, ali imam problem ako dakle, sprečavate djecu da dobiju poklon paketića za uskr zato što dijeli braniteljska udruga iz Vukovara. I umjesto sad da pohvalite te ljude i uvažite to što su prošli torture, kakve su prošli i ne dijele djecu, vi ste u bloku. Zašto? Zašto su to hrvatski branitelji? Što? Jer će možda čuti šta u domovinskom ratu? Ljudi, odabrali ste živjetu. Znači, sami gurate s pripadnike svoje, svoje zajednice, da kad dođu u 18 godina, 19, da razmišljaju ovo nije moja država, ja, ja ovdje nisam dobrodošao, ja moram Dobro, ali imali ste vi nekih nespretnih koraka u prošlosti kada ste na neki način identificirali djecu koja se ne ustaju na himnu a, i to isto nije dobar put. Kad govorimo o djeci, tu treba biti jako... Ali sprič. zašto mislite, Aleksandar? Ja, gledajte, ja sam vodio, gledajte zašto, ja sam vodio, dakle, e, jedan sulud nametnut sustav, ali iz aspekta mirne reintegracije i to ovih nekoliko godina nakon dok još to vruće. Imao sam zadatak, dakle, vodim nogometnu momčad, 3-3 mora biti. Vjerovali ili ne? Ne može bi igrati najbolji 3-3. Sad klinci lude, klinci hoće pobijediti, natječu se u novu, žele. Ali... Ja vodim čak jednog, neću ga sad imenovat da mu ne, ne, ne nanese nekakve probleme, jednog dečka iz znate, na srpskom jeziku, koji je e, tada e, vođa Delija u Vukovaru. Ja im kažem, dakle, jednim po meni pedagoški, možda bi me moderni pedagozi osudili primjerom. Kažem, dečki, gledajte, ovdje idemo ispred ekonomske škole, idemo u Vinkovce na natjecanje, gdje je čista sredina. Znači, idemo kao jedan. Nemojte da vas čujem na himnu da neko sjedi, da neko nešto dobacuje. A ukoliko se dogodi, jer potencijalno uvijek visi opasnost da se dođe do fizičkog napada, skačemo kao jedan nikad problema ni sa tim dečkom, ni sa bilo kim od njih, ja nisam imao. Jesu prepoznali tu otvorenost. Ja kao pedagog, ja sam nikad istupio kao pedagog, kao neko kome je stalo da ta djeca ostanu ovdje. Je li ti problem poslati poruku kao profesor i kao ravnatelj kad ti svira himne države u kojoj se nalaziš, pa bila to Švicarska, Njemačka, ustani se. Ja, ja nisam to problematizirao, nego činjenicu da je to djete identificirano kao i onda može imati problema zbog toga. To treba, tu treba paziti, tu treba biti opisno. To svakako, ali je, ali je bila situacija da je, su kamere prenosile utakmicu na kojoj su se klinici našli. Slažem se, rizik dodatno potenciran, ali guranjem po tepih stvari, ne, ne, nećemo ih ispraviti. Kaže, ovdje ste spominjali nešto o Bosni i Hercegovini, Damir Ćorić vas pita, koji su stavili gospodina Penove po pitanju stanja Hrvatskog naroda u BiH? Pogotovo znajući kako njegova stranka podržava osobe koje su otvoreno i po njihovom priznanju na platnoj listi Dragana Čovića. Kako DP sebe može nazivati oporbom ako su korisni pijuni HDZ-a u Bosni i Hercegovini? Dovoljno se prisjetiti sramotnih medijskih i drugih napada iz režije dp prema Slavenu Ragužu i Hrvatskoj republikanskoj stranci kao jedinoj oporbi hadezeu. Sada možda gospodin pita iz aspekta republikanske stranke. Da. Da, tako Vjerojatno, da to da ne, ne mogu, ne znam šta je tema, ne znam ni koja je tema, prvi put čujem da je itko od pokljeta na platnom popisu Dragana Čovića. Jer apsolutno smo jako puno toga imamo protiv politike mm. gospodina Dragana Čovića i mislimo da je izuzetno težak položaj hrvata u bosni i hercegovini zato na kraju krajeva i rekao sam prosvjed je velikom dijelu kojeg imamo evo sad sam i ja rekao prosvjed skup okupljanje na temu i posavljaka posavine tog dijela hrvata u republici srpskoj koji su u izuzetno teškom položaju definitivno i jako bi se dalo puno razgovarati o političkoj situaciji koja je vrlo vrlo komplicirana u bosni i hercegovini a s druge strane su vrlo jednostavna rješenja, barem je ovi početni koraci, i nadam se da će uspjeti doći se do toga. Tako da ne mogu, odbacujem tu težnju, ne vidim gdje smo to bili protivno interesima Hrvata. Mislim da je tako složenoj državi i jako i zapravo nužno da se nađe kompromis i da doista sva tri naroda osjećaju BiH kao svojom državom. Nažalost, to je sad ovo što sam pričao i za kolege u Saboru. Vrlo često tu svaka politika navlači na svoju stranu i gleda ovaj, dominirati i izdominirati. Meni je žao što ti ljudi očito nisu svjesni da zadnje što tamo treba je iseljavanje ili, ne daj Bože, ponovno nekakav sukob a jedina alternativa tome je da što više ljudi ima te šire, šire horizonte i da pokuša izgraditi tu priču. Na tragu ovoga što kažete što će se dogoditi u Slavonskom brodu, a to je skup za Slavoniju, Jasmin Špehar vam poručuje, lako je reći, ustani i ostani. Aj, proživi mjesec dana sa 100 eura. I sad ona kaže, oduzeli ste pravo osobama sa invaliditetom, a dodali ste zna se kome. Od vas nikad ni riječi o socijalno najugroženijima, radničkim pravima i slično. Da. Teško mi je sad ovo pitanje iz aspekta kuta ovaj, kojeg, na kojeg se ide radničkim pravima. Pa mislim da ovo sve skupa što radimo, govorili smo o seljaku i o gospodarstvu i o radnicima. Dakle, uopće u bilo kojem momentu, pa ni na ovim prosvjedima, ni u, u političkim svojim istupima ne težim populizmu i neću biti jedan od tih koji će reći da vi radnici ste u pravu i sve treba biti isključivo u smislu nekakvih socijalnih prava davanja jer ukratko a tu ukoliko će gospođa gledateljica biti objektivna teško je pronaći ambijent u kojem i u jednom velikom dijelu su tu i socijalna prava gdje su ta socijalna prava toliko velika da zapravo čak u određenim momentima postaje upitno, a to sad pričam i kao gradonačelnik koji se suočava s tim problemima, gdje mladi ljudi dolaze do formule ili kombinacije da je oportunije ne raditi, nego živjeti na socijalnim pravima i primati dječje doplatke, ne biti na minimalcu, onda još u fušu ponešto zaraditi, bilo koji segment fuša u smislu isključivo nekakve demonstriranja nekakve socijalne osviještenosti, poglavito u trenutku kad u Hrvatskoj se suočavamo s tim da nema dovoljno radnika za određene djelatnosti. Vrlo s druge strane, s druge strane gdje je gdje jedan stav koji moramo braniti koja je tema prosvjeda, dohodak mora biti dostojan življenja. Ti primanji od svoga rada moraju biti takvi da osiguravaju kvalitetan život u Hrvatskoj. Uh, pričao sam, ako nisam ja pričao, evo, do, danas sam se dotaknio i Orljave i svih tih tvrtki, govorim o tekstilnoj industriji, i obučarskoj i tako dalje. Uh, ne znam tko je, tako da, uh, ako, ako ćemo biti otvoreni i objektivni, dakle, uh, moramo imati konkurentno gospodarstvo, da bi ga imali, moramo imati i poreznu politiku, tako koja će biti prihvatljiva i primamljiva onima koji imaju kapital, s druge strane, produktivnost rada nam mora biti takva da naši radnici budu konkurentni radnicima u, u drugim državama i to je otprilike cijela filozofija. A netko tko se potpisuje sa Zoran Milanović, Litre Švaljek, kaže ovako, dajte pitajte gospodina Penovu kako je u svega nekoliko godina došlo do transformacije od uvjerenog antifašista pa do zagovaratelja skidanja svih spomenika antifašista. Jučer su njegovi članovi a prekrili bistu Josipa Broza. A prije svega par godina Penava je položio vijenac u Vukovaru u čast poginulim partizanskim borcima prilikom proboja Srijemskog fronta. Kako to ide skupo? Da, sad od uvjerenog antifašista to je kriva teza, to je ovako <laughs> sloboda umjetnika. Dakle, vrlo jednostavno, Složit će se sigurno po pitanju osjećan background koji nije sporan, pa ćemo pokrenuti od toga što nam je zajedničko apsolutno protiv fašizma. Dakle, podržavati fašizam Hitlera, nekoga kom je palo na pamet da kaže moj narod i moja rasa je superior na svim drugima, ili još gore kom je palo na pamet da likvidira cijeli jedan narod i narode, apsolutno mislim da nemamo šta razgovarati bilo kad i bilo gdje o toj temi. Mm -hmm. e, tako da što se tiče e, antifašizma i borbe protiv fašizma u tom smjeru toliko. Međutim, što se tiče o, o, o jednoj temi, a tiče se komunizma, koja je gospodinu vrlo vjerojatno puno teže prihvatljiva, jer nismo o tome učili u školama, a ne učimo ni danas, e, da e, komunizam jednako tako odbacujem sa jednakom e, dozom i gorčine i odbojnosti. Na kraju krajeva, onu povijest koju nismo učili, 1939. negdje otprilike, prije napada na Poljsku, isti taj komunizam kojeg je i Tito u sastavu kominterne bio član pod nazivom i kodnim nazivom Walter, je napao i finsku kroz zimski rat takozvani i estoniju i litvu i latviju uzeo svoj dio dok je hitler operirao po bivšoj državi grčkoj i tako dalje na kraju su zajedno raskomadali poljsku i e, komunisti postaju antifašisti tek kada hitler kroz operaciju barbarosa napada e, staljina i kada u vodu pada potpisan sporazum Molotljov-Ribbentrop. Uh, dobro, a pustimo sad prič. povijest. Ajde, uh, da. Ovaj, uh, Ma dobro, ajde, dalje se ni neću. Otpr Otprilike smo naslutili odgovor uh, ovaj, koji ste uh, da. htjeli izreći. Uh, hvala vam lijepa. Evo, 20 minuta je proteklo. Ne treba hvala sad vremena, vam. kako su vam rekli, ovaj uh, drugi dio. Sljedeća godina je izborna godina po više frontova. Ko zna možda se opet vidimo. Za sada u svakom slučaju hvala i lijep pozdrav poštovani gledatelji kako gostu, tako i vama. Lijep pozdrav.